Majo, hvala ti, a plesat će se sigurno i na otvorenju europskih sveučilišnih igara koje će se u srpnju iduće godine održati u Zagrebu i Rijeci. Danas je maskota igara dobila ime Hrčak Hrki. Na igrama će sudjelovati oko 5000 studenata, sportaša, a natjecat će se u 21. sportu, a u plivanju i stolnom tenisu prvi će put sudjelovati i studenti s invaliditetom. Hrčak Hrki vrijedna je, a ne mišićava maskota pomalo zanemarenog sveučilišnog sporta. Zaslužio je zato i osobnu iskaznicu. On predstavlja ono što mi želimo da studentski sport predstavlja. Važno je sudjelovati, ne promoviramo vrhunski natjecateljski sport, promoviramo sport za sve. Na sveučilišnim igrama 2016. prvi će se put natjecati i studenti sportaši s invaliditetom u plivanju i stolnom tenisu. Da pošalju jaku poruku javnosti da i studenti s invaliditetom pripadaju studentskom svijetu i da se i njihov uspjeh na akademskoj i sportskoj razini jednako cijeni. Igre će pokazati da nije nemoguće biti i vrhunski sportaš i dobar student, uvjeren je europski gimnastički prvak Mario Možnik. Potaknut će i više studenata da se bave sportom i vjerojatno pomoći svim sportašima da lakše studiraju. Budućim zagrebačkim studentima igre će ostaviti obnovljene, a riječkim studentima nove domske krevete. Ukupna ulaganja 280 milijuna kuna. Trećina natjecanja bit će u Rijeci. Na igrama će nastupiti oko 5000 studenata sportaša s više od 300 europskih sveučilišta. U Rijeci će se održati 7 sportova, tekvando, karate, judo, rukomet, košarka 3x3, plivanje i plivanje za osobe sa invaliditetom. Nema sportskog natjecanja bez volontera, treba će ih oko 2500. Svi zainteresirani mogu se već sad prijaviti i na novoj mrežnoj stranici igara.